Bismillahirrahmanirrahim. Dragi kolege imami, poštovani predsjednici džemata, uvažene džematlije, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. U ovom svom kratkom osvrtu i javljanju želim vam svima na samom početku čestitati nastupajuće dane Mubarek mjeseca Ramazana uz dovu Allahu dželešanuhu da mjesec Ramazan ispostimo u zdravlju, u imanu, u rahatluku, da nas sačuva od svakog belaja i da nam podari svaki hajr, da nam Allah dželešanuhu u mjesecu Ramazanu omogući priliku da ga iskreno u svojim dovama molimo za oprost grijeha, za njegovu milost, ali i da nas sačuva od ove bolesti koja je, evo kao što znate, paralizovala gotovo cijeli svijet. Naravno, mi smo spremni da dočekamo našeg najboljeg gosta, ali nažalost, ovaj Ramazan i ramazanske aktivnosti, ramazanske ibadete morat ćemo u svojim kućama obavljati. Tako ćemo svoje iftare, nažalost, pripremati samo za svoje ukućane i svoje najbliže. I nećemo ih moći organizovati kao što smo to dosad činili u našim džamijama. Isto tako svoje teravih namaze ćemo klanjati u kućama svojim. Ko može u džamatu, lijepo je. Ali ko ne može, Allah najbolje zna svačiji nijet, jer će Allah naša djela po nijetu cijeniti. Neka klanja onda svoju teraviju namaz za sebe posebno. To su mogućnosti s kojima mi trenutno raspolažemo, a u svakom slučaju čekamo i pratimo javljanja Islamske zajednice Austrije kao Islamske zajednice Bošnjaka u Austriji i prema njihovim upustvima ćemo svakako i postupiti. Vas molim da se čuvate, da pazite na svoje zdravlje, da vodimo računa o upustvima ovdašnjih institucija, vlade Republike Austrije, ali i Islamske zajednice Austrije kao i naše Islamske zajednice Bošnjaka u Austriji, te posebno naše kultne općine, odnosno Medžlisa našeg u Gornjoj Austriji. Molim vas da pazite ta uputstva i da ih prenosite drugima, jer je vrlo bitno da se ponašamo po upustvima ukoliko želimo da jedni drugima pomognemo, ukoliko želimo da jedni druge spasimo. Također vam želim kazati da ovogodišnji ramazanski Bajram, nažalost, nećemo moći klanjati u našim džamijama ili u nekim salama. Mi ćemo svoje Bajrame, ako Bog da, obilježiti u svojim domovima sa svojim najdražima. I odaslati ćemo poruku svima da je Bajram vjerniku uvijek kada je vjernik zdrav i kada je vjernik u imanu. I odaslat ćemo poruku svima da se bajramski dani i sve te čari našeg Bajrama mogu obilježiti i u našim domovima. Eto, ramazanske vaktije ćete moći nabaviti u svojim džematima. U to ime vas sve pozivam da podržite svoje džemate, da podržite svoje imame, da podržite svoje predsjednike džemata, odnosno odbore svojih džemata. Jer samo na taj način ćemo pospješiti i sačuvati džematski život ovdje u sredini u kojoj živimo. Također vas pozivam da podržite kampanju IGGE, Islamske zajednice Austrije, u očuvanju našeg islamskog identiteta i našeg džematskog života u sredinama u kojima živimo. Neka nam, dragi Allah, bude na pomoći, a sve vas srdačno selamim i želim vam svaki hajr i svako dobro. Vaš Hafiz Senad Podojak, predsjednik našeg Medžlisa. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.